Neka je hvaljen naš gospodin Isus Krist. Evo, dobrodošli u nastavak proučavanja riječi Božije. I dalje ćemo govoriti o šest kamenih temelja, odnosno o svetim duhovnim načelima koji svaki kršćanin treba izgraditi u svom životu da bi imali pravi ispravan odnos s gospodinom. Ti dobri temelji moraju biti dobro udreni, dobro zakopani, zazidani u našem srcu, da bi se nadalje ono što bi gradilo moglo biti sveto i čisto i stabilno. Inače, ako nisu dobri ti temelji, kad se sama građevina gradi, onda kasnije sve ono što se nadoziđuje bude labavo, bude klimavo i ne služi ničemu. I ako su nam dobro udareni ovi temelji o kojima govorimo, onda ćemo dalje moći rast u spoznaji o gospodinu, dalje ćemo moći rast u Krista i naš rast i naš hod gospodinom će biti ispravan i svet. I šest, ponovit ćemo ono što smo govorili prije, šest kamenih temelja su pokajanje od mrtvih djela, vjera u Boga, krštenja koje smo govorili zadnji puta, a to je vodom, krštenje duhom i krštenje vatrom. Zatim polaganje ruku, uskrsnuće mrtvih i vječni sud. I lekcija danas o kojoj ćemo govoriti, naslov je svaćanje polaganja ruku, što je četvrti kameni temelj. Što je nauka o polaganju ruku? To je vjerovanje da se božanska moć ili odlike mogu prenijeti s jednog na drugog vjernika polaganjem pomazanih ruku na glavu osobe. Znači, gospodin će upotrijebiti pomazanje, odnosno pomazane sluge njegove da bi prenio svoje blagoslove i ono što je gospodin nam ostavio, tu silu i snagu Svetog Duha, moće prelijevati s jedne osobe na drugu osobu polaganjem pomazanih svetih ruku, pomazanih Božjih slugu na druge ljude. Gospodin koristi takav način da bi izlio svog duha, da bi udjelili i ohrabrenje, da bi udjelili iscijeljenje i proroštvo i sve ono što ćemo dalje ovdje govoriti. Gospodin koristi ruke svojih pomazanika, ruke svojih svetaca, svojih slugu. A preko ruku apostolskih događali su se mnogi čudesni znakovi u narodu, djela 5.12, riječ Božja nam to potvrđuje. Zatim djela 8.17, tada Petar i Ivan položiše na njih ruke i oni primiše Duha Svetog, vidimo potvrdu i primjer, jer se polaganjem ruku prima Duh Sveti. Zatim Hebreji 6.1.2, gdje se spominju kameni temelji. Odvraćanje od mrtvih dijela, vjera u Boga, nauka o obrednim pranjima i polaganja ruku o uskrsnuću mrtvih i vječnom sudu. Je li se u starom zavjetu obavljalo polaganje ruku? Da, ova nauka se obavljala iz raznih razloga i sad ćemo vidjeti primjer. Da, Izak je udijelio prorostvo sinu Jakovu, postanak 27, polaganjem ruku. Pod B, Jakov je položio ruke na svoje sinove i Josipovu djecu da im prenese blagoslov. I to ćemo pročitati u postanku 48.14. Ali Izrael ispruži svoju desnicu i stavi je na Efraimovu glavu, premda je bio mlađi, a svoju ljevicu na glavu Manaševu, tako je držao ruke unakred. Znači, polaganjem ruku, položenim rukama na glavu svojih sinova, odnosno unuka, Izrael je blagoslovio Efraima i Manaševa. Iako ljevi sinovi primaju blagoslov, čitajte postanak 49. poglavlje. Pod C, treći primjer. Mojsije je prenio dio vlasti, mudrosti i duha na Jošu. Ponovljeni zakon 34.9. A Jošua, sin Nunov, bio je ispunjen duhom mudrosti, jer Mojsije bijaše nanj položio svoje ruke. Njega su Izraelci slušali i činili kako je Jahve naredio Mojsiju. I primjer po D. Svećenici su polagali ruke na žrtvenog jarca da na njega prenesu grijehe naroda, zato što im je to gospodin naložio tako u Levitskom zakoniku 16.21. Neka mu na glavu Aron stavi obje svoje ruke i nad njim ispovjedi sve krivnje Izraelaca, sve njihove prijestupe i sve njihove grijehe. Položivši ih tako jarcu na glavu, neka ga pošalje u pustinu s jednim prikladnim čovjekom. I taj
jarac je morao biti pogubljen da bi grijesi bili oprošteni i pokriveni. Ali zato Isus Krist je preuzeo na sebe sve naše grijehe, sve što smo učinili prije i sve grijehe čovječanstva koji su prije učinjeni i koji će još biti učinjeni dok je god ovog svijeta. Gospodin je uzeo na sebe i on je prolio svoju svetu, čistu, bezgrešnu krv da bi nama mogli biti, da bi nama moglo biti oprošteno ako prihvatimo to oproštenje. Gospodin nije oprostio svima grijehe, oprostio je onima koji se pokaju za grijehe i koji prihvati njegovu prosišćavajuću svetu krv, koji prime tu žrtvu. Iako je umro za sviju, iako je umro za sve, iako je umro za svačije grijehe, neće svačije biti oprošteni, nego samo oni koji se pokajali i primili njegovu krv, pročišćavajući svetu da nas opere od svakog grijeha. Je li se u Novom Zavjetu obavljalo polaganje ruku? Da, polaganje ruku je obavljao Krist i njegovi učenici. Znači, sam Isus je to učinio i kasnije njegovi učenici i zato i mi to dalje činimo jer nas to uči riječ Božja. Sad vidimo primjere po da. Isus je polagao ruke na bolesnike i oni su bili izliječeni. Luka 4.40. O zalazu sunca, koji su god imali bolesnike što su patili od raznih bolesti, dovodili su ih k njemu. On bi na svakog od njih stavljao ruke te ga izliječio. Pod B. Isus je polagao ruke na djecu da ih blagoslovi. Tada ih je zagrlio i blagoslivljao stavljajući na njih ruke. Marko 10.16. Primjer pod C. Apostoli su polagali ruke na bolesnike i oni su bili izliječeni jer ih je Duh Sveti, odnosno Isus Krist, zato ovlastio. Djela 28.8. A Publijev otac, kojeg je mučila groznica i srdobolja, ležao je u postelji. Pavao uđe k njemu, pomoli se, stavi na ruke i ozdravi ga. Opet vidimo polaganje ruku. Primjer po D. Vjernici u Isusa Krista imaju ovlast da polažu ruke na bolesnike za ozdravljenje i ovlašteni smo zato silom i snagom Svetog Duha da možemo polagati ruke na druge kako bi bili iscijeljeni, kako bi primili Svetog Duha Svetoga i kako bi bili blagoslovljeni. Jer kaže nam riječ Božja, ova će čudesa pratiti one koji budu vjerovali. Znači, ne samo za doba tih učenika i za doba prve crkve, nego za sve koji budu vjerovali u ime gospodina Isusa Krista, koji budu vjerovali u gospodina, oni će činiti ova djela. Kaže dalje reč Božja, pomoću mog imena izgonit će zle duhove. Znači, zato smo ovlašteni. Govorit će novim jezicima. Zmije će uzimati rukama. Ako popiju što smrtonosno, neće im nauditi. I za kraj, na bolesnike stavljat će ruke i oni će ozdravljati u ime gospodina Isusa Krista. Za to smo sve ovlašteni. Piše to u Marku 16. poglavlje 17. i 18. stih. I nije to za nekog drugoga, nije to za neke tamo kršćane, nije to za neku tamo crkvu, nije to za crkvu prvu u prošlosti, već je to za svakog onog koji vjeruje. Zato smo ovlašteni silom i snagom Svetog Duha da blagoslivljamo druge, da molimo za ozdravljenje i isceljenje drugih kroz silu i snagu Svetog Duha polaganjem ruku. Pardon. Što Biblija uči o polaganju ruku za primanje Svetog Duha? Biblija uči da vjernici mogu primiti dar Duha Svetog suverenim Božjim činom ili se može udijeliti polaganjem ruku. I ako se sjećate, upravo smo o tome govorili u lekciji u shvaćanju krštenja Duhom Svetim, da na dva načina gospodin može izvesti svog Svetog Duha. To je Božjim suverenim činom, gdje to gospodin čini bez ikakvog posredništva druge nekakve osobe, već gospodin to sam učini suvereno, kao što je svjedočanstvo mnogih od nas što su primili silu Duha Svetog i dar govora u nadnaravnom jeziku upravo sami izličem Duhom Svetog na nas, bez ikakvog drugog posrednika, ili gospodin može upotrijebiti ruke svojih pomazanika i da oni polože ruke na nas i da mi primimo krštenje Svetim Duhom.
Vidimo sad primjer u djelima 8.17.20. Vjernici su u Samariji primili Svetog Duha polaganjem ruku. Zatim Pavao je primio Svetog Duha polaganjem ruku u djelima 10.17. I vjernici u Efezu primili su Svetog Duha polaganjem ruku također u djelima 19.6. Što Biblija uči o polaganju ruku za potvrdu, odnosno krizmu? Potvrda je za vjernike koji su poučeni u nauci, uredbama i crkvenim sakramentima koje su iskusili. I vrlo je važno to iskusiti i da se pokaže taj plod iza sve toga. Jer ako smo kroz to mi sve prošli, samo da prođemo, onda će se to kasnije pokazati u našem životu, jer nema tog ploda, nema tog rezultata, naš život neće biti promijenjen. Ali ako smo dopustili Duhom Svetim i sve ovo kroz sakramente kroz koje smo prošli, da je imalo utjecaja na nas, onda ćemo roditi dobar rod i naši životi neće biti isti. Polaganje ruku služi da se vjernici potvrde, odnosno uglave, ojačaju i utemelje po vjeri u Isusa Krista. Djela 15.32. Juda i Sila i sami proroci mnogim su nagovorima tješili i utvrđivali braću. Što Biblija uči o polaganju ruku za zaređenje? Polaganje ruku za zaređenje obavlja se nad onima koji ulaze u punovremenu službu, kako bi bili opremljeni vlašću i silom za služenje. I to Duh Sveti čini. Duh Sveti objavi tko treba biti zaređen, Duh Sveti to pokaže Božjem slugi i Boži sluga polaže ruke na tu osobu da bi ta osoba bila da bi ta osoba bila zaređena, odnosno crkveno vodstvo. Djelo 13.1-3. U Antiohijskoj crkvi bilo je i proroka i učitelja, i to Barnaba, Šimun zvan Niger, Lucije Cirenac, Manajem, koji je odgojen zajedno s Herodom, Tetrahom i Savao. Kad su jednom obavljali službu Božju Gospodinu i postali, Duh Sveti reče: odvojite mi već Barnabu i Savla za djelo za koje sam ih odredio. Znači, Duh Sveti donese tu objavu. Tada, pošto su postali i molili, položiše ruke na njih, te ih pustiše u službu. Djela 13.1-3. Gospodin svojim Svetim Duhom objavi koji treba biti odvojen za službu, koji treba biti zaređen. Gospodin to pokaže i onda Sveti Boži sluge to učine polaganjem ruku. Što Biblija uči o polaganju ruku s proročanstvom? Biblija uči da se polaganje ruku s proročanstvom daje zbog rasvjetljenja, poticanja i osposobljenja vjernika koji trebaju znati da Bog ima svrhu za njihove živote. Isto tako može biti dano da se ohrabi i udjeli pouzdanje vjerniku koji se nalazi usred nedaće. Prošle puta smo govorili upravo o tim nevoljama i kušnjama, krštenju vatrom kroz koje moramo proći da bi nas Gospodin očistio. I kad prolazimo te teške situacije, nekad će nam biti potrebna molitva drugih. I u molitvi, kad braće i sestre mole za nas, u polaganju ruku i doći proročanstvo, kako bi nas osnažili, kako bi nas ohrabrili, uzdigli, i svako to proročanstvo mora biti u skladu s riječju Božjom, inače nije valjano, inače nije proročanstvo od Boga, već je od zloga ili od našeg tijela, naših misli. Ali mora biti popraćeno riječu Božju, odnosno mora se slagati s riječju Božju. I tada primamo to proročanstvo da bi bili osnaženi i izgrađeni. Ne smije to proročanstvo biti na osudu. Gospod Jahve, dade mi jezik vješt da znam riječju krijepit umorne. Svako jutro on mi uho budi da ga slušam kao učenici. Izaja 54, jer nam Gospodin govori i Gospodin nam govori, ali samo moramo imati otvorene duhovne i oči i uši da ga vidimo i čujemo. Jer vas želim vidjeti, da vam udjelim dar, da vam udjelim koji dar Duha Svetog za vaše ojačanje, Rimljani 1.11. 1. Timotej 1.18. Ovu ti zapovijed stavljam na srce, sina Timoteju, suglasno prijašnjim proročanstvima koja se odnose na te, bi ojačaj njima
plemenit, boj i zatim 1 Timotej 4.14. Ne zanemaruj u sebi milosni dar koji ti je udjeljen na temelju proročanskih izjava polaganjem ruku starešinskog zbora. I evo nam potvrda u riječi Božoj upravo proročanstvima koji dolaze od polaganja ruku od strane starješinstva. Biblija nas uči nadalje, polaganje ruku s proročanstvom daje zbog udjeljenja, razrješenja i osposobljenja duhovnih darova vjernika koji su pripravni stupiti u službu ili se tek uvježbavaju. Proročku riječ daju proroci u crkvi, oni koji su prokušani i oni koji su zato ovlašteni, odnosno sveti. Bilješka. Apostoli crkve u Antiohiji položili su ruke na Pavla i Barnabu. Izgovorena proročka riječ opunomoćila ih je da budu misionari poganima, i to pročitajte u Djelima 13. poglavlje 1. do 4. stih. Kakve će nam blagodati udjeliti ova nauka? Kroz nauku o polaganju ruku primit ćemo blagoslove vjere, snage, iscjeljenja i vodstva. Isto tako možemo postati sredstvo za blagosliranje drugih, jer kad mi primimo te blagoslove, kao Gospodin polaganje ruku izli na nas silu i snagu Svetog Duha i budemo opunomoćeni služiti Gospodina i dalje prenositi tu riječ Božju, njegovu radosnu vijest drugim ljudima, mi ćemo biti opunomoćeni i osnaženi za druge molit, za isceljenje, za izbavljenje, za izlivanje Svetog Duha. Gospodin će nas zato ovlastiti. Za kraj djela 9.17.20. Ode Ananija, uđe u spomenutu kuću i položi ruke na Savla te reče: brate Savle, poslao me Gospodin Isus koji ti se ukaza na put kojim si išao ovamo, da progledaš i da se napuniš Duha Svetog. I odmah poče propovijedati u sinagogama da je Isus Sin Božji. Vidimo, Ananija kad je ušao, položio je ruke na Savla i rekao je: učini ono što mi je Gospodin zapovjedio. I nas će Gospodin nekad voditi i bit ćemo unomoćeni činiti takve stvari, da molimo jedni za druge, da molimo za blagoslove, da molimo za isceljenja, da molimo za izbavljenja, jer smo zato osnaženi. Gospodina je dao sili snagu Svetog Duha ne samo za nas, već da bi ih dijelili, da se taj izvor razljeva na druge i da drugima možemo svjedočiti, da drugima možemo donositi svoja svjedočanstva i riječ Božju i da za njih možemo moliti, a riječ Božja nas opet upozorava da pazimo na koga polažemo ruke, da to ne činimo brzopleto, da ne bi bili dionici njegovih grijeha, da pazimo što radimo i da to činimo tek kada smo izgrađeni dovoljno, kada znamo što radimo i kada znamo da smo učvršćeni u Gospodinu. Bog s vama.